Gospodine Čavara, interesuje me vaš komentar na izjavu gospodina Izetbegovića da ministri iz HDZ-a u vladi federacije donose odluke koje su neprihvatljive. Što vi mislite o tome? Pa evo, nisam imao prigode pitati gospodina Izetbegovića što je to što, na što misli. S druge strane, vlada je kolektivno tijelo i na vladi se donose zajedničke odluke većinom ruku ministara. Samim tim ministri iz predloženja od strane HDZ-a i Hrvatskog narodnog sabora, ima ih 6, tako da nijukom slučaju ne mogu biti većina na vladi, ne mogu donositi odluke nikako. Žele bez dogovora sa SDA. S druge strane, mi uvijek promoviramo dogovor o svemu, jer smo zajedno dijelimo odgovornost izvršne vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine i samim tim mislimo da u svim odlukama trebamo zajedno sudjelovati, zajedno dati svoj doprinos, koje su odluke najbolje na takav način funkcionirati. Jasno da postoji puno puta mogućnost da neki od ministara podzakonski akt ili nešto što ne mora ići na vladu može donijeti, što možda neko može biti nezadovoljan, ali mislim da sve te probleme treba rješavati unutar parlamentarne većine, odnosno između stranaka koji su dogovorile da nose odgovornost za funkcioniranje izvršne vlasti u federaciji i mislim da to ne treba opterećivati javnost ukoliko ima određene neslaganja, jer jasno mi se o svemu ne možemo slagati, ali o svemu ono što znači funkcioniranje vlasti trebamo dogovoriti. Da li ovakve izjave gospodina Izetbegovića mogu utjecati na koaliciju SDA, HDZ, SBB? Pa vidite, ja mislim da prvenstveno takav način, ne kažem, neke vrsta ucjene ili prijetnje nije mjesto u bilo kojem političkom dijalogu, ni javnom dijalogu. Mislim da mi trebamo svi doprinositi stabilizaciji stanja, a ne poticanja na bilo kakvu aktivnost ili bilo što drugo što bi izazvalo pojedine bilo kakve sukobe. Pogotovo mislim da nas sad sukobi bilo kakve vrste između partnera u vlasti i u Federaciji u Bosni i Hercegovini nisu potrebni kad trebamo evo 15.2. predati aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji, znači pokazati izraženu želju i htjenje Bosne i Hercegovine, institucija Bosne i Hercegovine se uključuje u jednu evropsku zajednicu i mislim da s obzirom na ukupne turbulencije koje smo svjesni u čitavom svijestu, da mi moramo raditi u ovom nestabilnom, kažemo, stanju, to smo vidjeli kod prosvjeda 2014. godine, da trebamo raditi na povećanju povjerenja u institucije Federacije Bosne i Hercegovine, države Bosne i Hercegovine, na gradnji tih institucija, na očuvanju pravnog sustava i na dalju izgradnju pravnog sustava, jer vidimo da puno puta ima propusta, a to je prvenstveno naša odgovornost nositelja izvršnih pozicija, nositelja pozicija u zakonodavnoj vlasti, nosiocima pozicija u sudskim. Da li se HDZ osjeća prozvani nakon ovih izjava da koalicioni partneri se podržavaju, hajmo reći, SDA i SBB, a s druge strane na neke odluke HDZ-a možemo vidjeti pritiske SDP-a i DF-a. Šta je sa tim? Pa, normalno svaka politička stranka ima svoje posebne interese koji se u većem, manjem dijelu ne poklapaju sa drugim strankama i svaka stranka naravno nastoji ostvariti svoje interese, ali to treba biti, opet kažem, suglasju. Da li ste u vlasti, da li ste partner nekom, da li ste u opoziciji i sve treba imati svoju jednu dimenziju, mjeru i kulturu dijaloga. Ne mislim da opozicija treba napadati sve što radi vlast, niti ne mislim da treba iz pozicije odobravati sve što radi neki način vlast, jer treba imati jednu uvijek kritičnu dozu u dijalogu, ali to ima na jednoj razini. Znači, možemo reći da se nečim ne slažemo, možemo reći da nešto nije dobro, ali opet kažem, trebamo zajedno tražiti najbolje rješenje. Evo, spomenuli ste i članstvo u Evropsku uniju. Šta je sa mehanizmom koordinacije, da li je Bosna i Hercegovina uopšte spremna za Evropsku uniju i da li možemo očekivati status kandidata? Ja mogu reći da je veoma važna činjenica da je odobren datum predaje zahtjeva, odnosno aplikacije Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji i da je taj datum evo u ponedjeljak 15.2. Pitanje, ono što se stalo u medijima provlači, da li će biti kredibilan, da će biti vjerodostojan. Važno je da je on odobren datum, da će mi predati aplikaciju, da na neki način usmjeravamo sve ove aktivnosti ka nečem pozitivnom, ono što objedinjava i unutarnju politiku i vanjsku politiku u Bosni i Hercegovini, to su evropske integracije i integracije u NATO savez.
Vjerujem da će takva jedna aplikacija potaknuti sve aktivnosti koje smo preuzeli kada nam je Europska unija rekla ne morate ispunjavati teške te uvjete koje teško možete riješiti kao prestati sjediti i tako dalje, to ćemo uporedo raditi, a dajte prvo radite na ekonomsko-socijalni reforma koje smo i mi sami svjesni da moramo raditi, svjesni teškog stanja u kojem se nalazimo i u Federaciji u Bosni i Hercegovini i mi moramo biti svjesni da ljudi koji danas teško žive, teško mogu razumjeti išta drugo osim onoga što radimo na poboljšanju stanja u kojem se nalazi. Prema tome, mislim da je prioritet, pored onih svih aktivnosti o kojoj se tiču politike, političkih odnosa i tako dalje, mora biti poboljšanje ekonomskog stanja, razvitak gospodarstva, više radnih mjesta, jer svjesni smo isto tako da mnogi mladi odlaze iz svih područja Bosne i Hercegovine, nevezano da li je to manje ili veće mjesto, da li je više uposlenih, manje uposlenih, jednostavno jedna besperspektivnost je na neki način, kao i da tako ambijent se stvorio, mi te, da kažemo, na neki način stereotipe moramo razbijati, ne floskulama, frazama, nego stvarnim djelovanjem, poboljšanjem stanja, vraćanjem povjerenja institucije, odnosno na institucije funkcioniraju sukladno Ustavu, zakon, sve, i u državi, i na federaciji, u kantonima, i u općini, a s druge strane da takav ambijent stvorimo bez sukoba, bez svađa u kojem ćemo potaknuti, jer stabilan ambijent je najbolji, da kažemo, poziv svim ulagačima i izvana i domaćim ulagačima da ulažu i da otvaraju nova radna mjesta. Mislite li da je to ostvarivo nakon ove političke situacije? Malo, eto, imali smo i DF u vlasti, pa je izašao tako već godina, ako nema i duže. Mislite li da je to moguće? Ja vjerujem da je moguće, nadam se, jer nama druge budućnosti nema. Sukob i konflikt ne donosi nikome dobro, osim sitne uske šačice kriminalaca, koji naravno tad mogu da krše zakon nekažnjeno. Ja vjerujem da većina ljudi u Bosni i Hercegovini, stanovnika Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine je svjesna toga i da neće podleći bilo kakvim huškanjima, bilo kakvim konfliktima, nego jednostavno će tražiti odgovornost svakoga da radi na rješavanju njihovih problema, jer to su, zato su neki način izabrani, zato primaju plaću iz proračuna. Svi oni koji su na tim pozicijama, da mogu utjecati na stanje, oni su odgovorni i da rade dobro za sve. Da li će doći do smanjenja penzija? Ja mislim da to ne smije se dogoditi, koliko sam dobio uvjeravanje u vladi da neće. Moramo biti svjesni da je mirovinski sustav da je zastario, da funkcionira na, da kažemo, na solidarnosti, ono koliko se uplati za taj mjesec doprinosa za mirovinsko osiguranje, toliko se može isplatiti i nažalost imamo znači jednu kažem poplavu modu u kojem svi nastoje riješiti, svi oni koji mogu otići u mirovinu prijevremenu i invalidsku i tako dalje, da je to rješenje. Međutim, mi smo evo i samim najavama nespretnim novog zakona, koji još nije ni u nacrtu usvojen na vladi, dobili 25.000 umirovljenika do kraja 2015. godine koji nisu bili predviđeni. Umjesto da imamo 25.000 radnika koji su radili, znači da uplaćuju doprinose, dobili smo 25.000 korisnika mirovina. Znači 50.000 je razlike u minusu, odnosno oni koji su uplatili odšli mirovinu. Jasno pokazuje to treći mirovinski sustav koji inače znamo da u čitavom svijetu i da je neko pravilo da mora imati dva uposlena da bi mogli financirati jednog umirovljenika. Međutim, mi smo tu blizu negdje po podacima oni koji plaćaju doprinose i oni koji su odnosno koji primaju mirovinu, da je to vrlo blizu jedan, što jasno zabrinjava i teško drži takav sustav. Mora se napraviti reforma, moraju se riješiti i povoljne mirovine, na koji način će se one isplaćivati i puno toga što treba napraviti. Naravno, tome trebaju zadnju riječ reći prvenstveno stručnjaci, kako očuvati postojeću razinu mirovina, odnosno kako ih unaprijediti, ne davati lažna obećanja o povećanjima, a ukoliko se ne mogu isplatiti, jer lažno je obećati nekom da će biti povećan 10%, a sljedeći mjesec ne isplatiti te mirovine. Mislim da su mirovine jako niske i da treba učiniti maksimalno da se očuvaju, a onda tražiti mogućnost da se povećaju. Evo, iz vlade federacije malo ćemo do Amerike. Nedavno ste bili kod gospodina Baracka Obame. Zna li gospodin Obama uopšte gdje je Bosna i Hercegovina? Ja nisam imao prigodu razgovarati sa predsjednikom Sjedinjenih Američkih Država. To imaju čast samo predsjednici država. Ali sam bio na Moltonom dočku gdje je naravno središnja osoba, glavni gost je bio predsjednik Barack Obama. I naravno, molitveni doručak je na neki način simboličan uvezivanje svih i političara i dužnosnika, nositelja pozicija,
parlamentaraca, biznismena iz čitavog svijeta, oko 3000 osoba dobilo poziv za molitveni doček, među kojih evo ja kao predsjednik federacije, meni je bilo čast da sam dobio taj poziv, da sam imao mogućnost nazočiti tom dočku, ali isto tako imati prigodu razgovarati i prije samog molitvenog dočka i poslije sa i kongresmenima, senatorima u Sjedinjenim Američkim Državama, kao i sa drugim osobama koji su dio javnog političkog života u Sjedinjenim Američkim Državama. I ono što mi je glavna želja, glavni cilj bio da uvijek u svakom razgovoru sam zamolio da nam pomognu na europskom i NATO putu, da nam pomognu da budemo stabilna sredina, da nam koliko moguće pomognu u oživljavanju gospodarstva, provođenju ekonomsko-socijalne reformi. Naravno, moram biti svjesni da Sjedinjene Američke Države imaju veliki utjecaj na Međunarodni monetarni fond i Svjetsku banku, bez čijih pomoći, odnosno bez čijih kreditiranja ne bi mogli održati stabilnost proračuna. Dobio sam uvjeravanja svi s kojima sam razgovarao da Bosna i Hercegovina uvijek je tu negdje u njihovim razmišljanjima i o naravno pozitivnom, da nam pomažu i žele pomoći na europskom i NATO putu, ali isto tako kao što kažem stalno ponavljam, a to mi često zaboravimo, mi nismo prioritet bilo koga, mi moramo se okrenuti sebi, radu, odgovornosti i tad možemo napraviti uz pomoć svih prijatelja i Sjedinjenih Američkih Država iz Europe i čitavog svijeta da nam pomognu i da napravimo stabilno okruženje, pozitivnije stanje i da kažemo puno svjetlu budućnost.